Poznati kipar Vladimir Herljević u svojoj 94. godini odlučio je dio svoje ostavštine pokloniti Muzeju samostana u Fojnici. Radi se o 78 umjetničkih eksponata koji su pronašli svoj smiraj i smještaj u Muzeju Franjevačkog samostana. Ovo što mi danas posjedujemo ovdje u Fojnici je nešto veoma, veoma značajno za državu Bosnu i Hercegovinu, za ovaj dio naše države, pogotovo i naš samostan. Nema nijedna institucija, nema nijedan samostan, nema ono što Fojnica danas ima od jednog kipara Vladimira Herljevića. Ovo je zaista jedna vrijedna zbirka koju smo dobili zahvaljujući evo Frajanku i njegovoj upornosti i zahvaljujući umjetnikovoj volji da pokloni našem samostanu ove skulpture. Svaka nova postavka u muzeju je atraktivna, ona otvara ponovo muzej onim ljudima koji su već više puta ovdje dolazili, žele se ponovo vratiti. Posjetitelji Franjevačkog samostana i muzeja izražavaju oduševljenje zbog različite ponude koje ovo mjesto pruža. Turisti kada dođu, obiđu okolo crkve, pogledaju samostan i misle da je to to. Ali kad uđu unutra, onda se iznenade da jedan takav samostan u Bosni i Hercegovini krije neizmjerno bogatstvo i blago koje govori evo, o našoj povijesti, a vidimo s ovim skulpturama, govori i o današnjoj posvećenosti Franjevaca, umjetnosti, svemu onome što je lijepo. Učenici iz cijele Bosne i Hercegovine često posjećuju muzej kako bi bolje upoznali svoju državu i shvatili njenu raznoliku povijest. Među 60 vrhunskih muzeja u Evropi, Muzej Franjevačkog samostana u Fojnici je 2016. godine kandidovan za nagradu Evropskog muzeja godine. Danas se ističe kao čuvar neprocjenjivog blaga.